u sklopu tjedna mozga održali aktivnost Uključi mobitel, odnosno mozak, koja je za ideju imala da na zanimljiv način prikažemo koliko naš svakodnevni život zapravo visi o mobitelima i digitalnoj tehnologiji. Iako nam često olakšavaju stvari, ponekad zaboravimo da imaju i utjecaj koji baš nije toliko dobar. Odnosno, kada koristimo mobitel, zaboravljamo na to da ne razvijamo neke svoje sposobnosti, da ne učimo se snalaziti u prostoru i da jednostavno ne koristimo moždane vijuge. Tako da nije cilj bio da kažemo ok, mobiteli su loši, nemojte ih više koristiti, nego da ih koristimo na pametan način kada nam zapravo treba. Kako ti se svidjelo sudjelovati u ovoj istraživačkoj radionici iako tvoja skupina nije pobijedila? Pa ova radionica nam je zapravo trebala pokazati kako naš mozak zamjenjuje u današnje vrijeme mobitel. Ali kao što smo vidjeli, bilo je vrlo zabavno zapravo, pošto naša skupina nije imala mobitel, i bilo je vrlo zabavno zapravo pokušati naći odgovore na sva ta pitanja. Tako da, evo, mogu i drugima preporučiti ako imaju priliku ovako. Sviđa nam se jako sudjelovati u ovakvoj akciji i mislim da bi to trebali češće raditi. To je svaki tjedan bi trebali raditi, ovo je jako zabavno i jako razvija naše društvene sposobnosti i naš mozak. Grupe koje nisu koristili mobitel, sam jako zahvalan na ovom zadatku i sviđao mi se sam. Kako ti se svidjela ova radionica? Pa stvarno mi se svidio ovaj eksperiment i mislim da smo se stvarno dobro zabavili. Meni se isto jako svidjelo i sretna sam što sam uspjela sudjelovati u ovom eksperimentu. Zabavno mi je bilo, naučili smo puno novih stvari i htjela bih da se ovakvi eksperimenti događaju češće.